Izvolite keksiće. Jeste možda za kavicu? Može, hvala. Dakle, rekli ste kuhinja ostaje. Da. I ipak ne. Vlasnici su odlučili ponijeti je sa sobom. Znate, previše je nova. A, vidim da biste htjeli imati kuhinju u stanu. Dobro, ja ću se pobrinuti za vas i da cijena ostane ista. Mislim da je svima jasno što se ovdje događa. Klasičan primjer. Osoba čini uslugu kako bi kod druge osobe stvorila osjećaj potrebe za uzvraćanjem. Ti meni, ja tebi. I to nas često dovodi do toga da odluke donosimo na temelju vraćanja naklonosti. Samo što mu ovaj put neće proći. Dobro, a što s rasvjetom? Zar nije ovako bolje? Ostavljam vam mogućnost da si prilagodite sve kako vi želite. Kad kupite mobitel, ostavljate li ga na tvorničkim postavkama ili promijenite jezik? A naravno da prilagođavate sebi. Računalo, automobil, ženu, dobro, ženu možda ne, ali sve prilagođavate kako vam najbolje odgovara. Evo njega opet. Sad me pokušava uloviti na kartu mojih navika i stavova. Traži od mene da budem dosljedan i da tu logiku primjenim po pitanju rasvjete. Ali srećom, na vrijeme mi se upalila žarulja. Ovo mi se sviđa. Ima puno svjetla. To je zapad, jel tako? Sjever, sjeverozapad. Izvrstan film. Odličan film. Ja sam ga gledao 20 puta. Imate sjajan filmski ukus. Tko zna što još zajedničkog imamo? Vidite vi ovo. Znate što je ovo? Ovo se u knjizi Utjecaj psihologije uvjeravanja zove načelo sviđanja. Autor kaže, sviđaju nam se osobe koje su nam slične, koje nam daju komplimente i koje su spremne surađivati s nama. Znate li što je najbolje u ovom stanu? Svidjet će vam se. Osjetite, hrast, parket je parket. Troslojni, bajcani, najbolji na tržištu. To mi kaže moj tetak, a on je iz drvne industrije i zna najbolje. Osjetite kako diše. Osjetite kako diše. Pa što napriča čovjek? Ali ovo s tetkom, to mu nije loše. Uvijek kada trebamo donijeti važnu odluku, tražimo mišljenje stručnjaka. Mišljenje autoriteta iz nekog područja jako nam je važno. Samo treba provjeriti vjerodostojnost tog autoriteta. Tetak. Piše da stan ima 4 sobe. Da, tako je, 4-soban stan s 2 balkona, kupaonicom, WC-om u slučaju nužde i jednom ostavom. Nećete vjerovati koliko je malo ovakvih stanova na tržištu. I kad se pojave, odmah se prodaju. Odmah. Evo, ja sam jučer oglasio ovaj stan i već imam 10 poziva. Nakon vas dolazi mi još 2 zainteresiranih kupaca. Ovaj stan je tolika rijetkost da je pravo čudo da ste došli do njega. Dobro, to su 3 sobe. Gdje je još jedna? Još jedna? Da, još jedna soba. Što je iza ovih vrata? Iza ovih vrata? A tu vam živi jedan gospodin. Ej. Pa, ali to vam je popularno sad, znate. To je hit u Koreji, jer oni tamo su 20 godina ispred nas, Južna Koreja. On vam je ovdje samo 5 godina najam ima još. I režije su odvojene, tako da nemate problema. I to vam je trend i pogledajte, na društvenim mrežama imate grupu Stan u stanu, 7000 pratitelja. Pogledajte to slobodno. Da, kada smo oko nečega nesigurni, provjeravamo što su napravili ljudi slični nama, koji su njihovi stavovi. I što je više ljudi u određenoj skupini, to je veća vjerojatnost da ćemo to stajalište prihvatiti. To je to. Može potpis ovdje. Imate kemijsku ili ćete mojom potpisati?